Evo, kao što smo rekli, sa Zvonetom se nalazimo, došao je taj ponedjeljak nakon prvenstva Balkana. Zvone, kako je bilo na prvenstvu Balkana, vidimo medalje. Eto, jučer smo došli doma, pričali smo u četvrtak, najavio sam zlato, ali ipak vratili smo kući sa srebrom, što je ipak velika stvar jer smo trčimo jako konkurenciji. Na Balkanu je jako puno dobrih sprintera. Čak je ovo vjerovatno za neke iznenađenje, s obzirom da za sad sezona nije išla u pravom smislu, ali evo, pred prvenstvo Europe koje je za 5 dana, mislim da je ovo jako dobra najava. Dobro, nakon ove medalje svima si nam puno draži, znači prvenstvo Europe dolazi. Jel može to odmah u glavu ispod 6.70? Nije da može, nego će ići, to je sigurno. Odradit ćemo prvo te jutarnje kvalifikacije, popodne polufinale, pa ćemo onda vidjeti što će dalje dogoditi. Uglavnom, najbitnije je probiti ovu prvu barijeru jutarnju, a dalje će ići sa svojim tokom. Dobro, sad znamo nakon svih ovih problema sa virozama, ozljedama i tome da je to rulet i cijela godina stane u 7 sekundi. Znači, želimo ti 3 trke u Beogradu u subotu i da to prođe kako treba. Sretno, Zvone. Hvala lijepo.